Hvala Isus i Marija, lijepo pozdravljam župnika Don Anđelka, svećenika, novina, glazbenika i puno toga će biti. Lijepo pozdrav i drago mi je da ste danas naš gost u emisiji Potput i putev po Hrvatsku. Hvala i dobrodošli. Ja Bogu zahvaljujem na ovom daru po ovakvom vremenu, nevremenu. Hvala lijepo. Ja bih vas zamolio da se nam, našim gledateljima emisije Potput i ukratko predstavite. Što reći o sebi, jedan prijatelj kaže, ono što ja jesam, to je ono što kažem u ispovjedaonici. Ali za gledatelje koje vaše, koje srdačno pozdravljam, evo, reći ću kratko da sam rođen u Splitu 1954. godine, gdje sam završio u rodnom mjestu osnovno školovanje u nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji. Završio sam srednjoškolsko obrazovanje i teološki fakultet, gdje sam 24. lipnja 1979. zaređen za svećenika. Nakon toga sam bio godinu dana u pastoralu u župi Gospod Otoka u Solinu. Nakon toga sam studirao u Zagrebu klasičnu filologiju. Poslije toga i radio sam naravno u pastoralu i isto tako u novinarstvu od 1981. godine u listu Katoličke mladeži Mi. Poslije sam još malo studirao novinarstvo i evo tako sam ostao u stjecajem okolnosti u Zagrebu. Bio sam 9 godina u vojnoj biskupiji našoj na službi kancelara. Nakon toga od 2008. godine u Gospiću, u katedralnoj župi, kao župni vikar i prije godinu i pol sam ovdje u Gadskoj dolini, kao župnik pomoćnik u Otočcu i župnik ovdje u Kompolju i tu susjedno još jednoj župi. Sada bih vas zamolio da našim gledateljima kažete gdje sam ja danas vaš gost. O kojem dijelu Hrvatske? Ovo mjesto u kojem se nalazite, ono je zapravo na jedan način u središtu, u srcu Hrvatske. I otprilike na jednakim udaljenostima, ista kilometraža od Dubrovnika do ovdje i od Vukovara, pa otprilike i od Ljubljane. Tako da ljudi lakše znaju, a to je Gadska dolina, koja je udaljena nešto malo više od 100 km od Zagreba i isto tako otprilike od tunela Sveti Rok ili od Zadra. Sve skupa je to geografski lika, a Gospićko-senjska biskupija od 2000. godine, koju je utemeljio Papa Ivan Pavao II. Ovaj kraj je jako siromašan stanovništvom, a jako bogat prirodnim ljepotama. To je kao i cijela Hrvatska. Tako su i ove moje dvije župe, posebno jedna, prostorno jako velike, ali imaju mali broj stanovnika.
Kako vidite vašu obitelj u vašoj župi? Obitelji su ovdje kod nas u našoj sredini kao zapravo i uglavnom u cijeloj Hrvatskoj prilično privržene crkvi. To su vjerničke obitelji koje su tradicionalno katoličke i u većini je su ljudi tradicionalno vjernički, ali ima i jako duboke vjere i vrlo kvalitetno izgrađenih obitelji. Međutim, nažalost, obitelji su uglavnom sa jako malo djece. Pretežito s dvoje, međutim ima i vrlo veliki broj obitelji sa brojnom djecom. O tome se, nažalost, u medijima ne govori jer to kao nije popularno. I kao što u reklamama televizijskim se prikazuje da kad se reklamira na primjer neki margarin ili neko piće ili čak automobil, onda se vidi samo jedno ili dvoje djece. Tako da su ljudi prihvatili taj model, ali ima dakle vrlo zdravih, vjerski zdravih obitelji koje žive svoju vjeru i one su zapravo i temelj crkve i budućnost naroda. Sad bih ja zamolio da nam predstavite vašu župu Kompolje. A evo, Kompolje je 5 km udaljeno od Otočca, koji je kao glavni grad ove regije i koji je u 15. stoljeću bio biskupija, 20 godina, to je zanimljivo. Ova župa Kompolje moja je isto razmjer relativno mala, ima oko 360 stanovnika i oko 350 katolika. Evo, to je u najkraćim crtama. Hvala lijepo. Što vama kao svećeniku znači molitva, sveta misa, krunica? Molitva općenito, a krunicu nekako mi u Hrvatskoj kao, kako je davno rečeno, marijanski narod, jako volimo i stavljamo kad je riječ o molitvi na prvo mjesto, i to ne samo u svibnju i listopadu, kad su tradicionalne marijanske pobožnosti, nego nekako cijelu godinu. Evo tako mi redovito prije svete mise, nedjeljom i blagdanom, molimo u crkvi krunicu. I ljudi to vole. Molitva je za mene kao kršćanina, dakle ne samo kao svećenika, ma slikovito rečeno kao zrak koji udišem. Jednostavno bez toga ne bih mogao živjeti. A sveta misa još više, kao hrana, ono što je hrana za hrana i piće za naše tijelo, evo tako mi je sveta misa izvor duhovne snage za sve, jednostavno da bih mogao živjeti i normalno funkcionirati i kao čovjek i kao kršćan i kao svećenik. I zato volim reći, jako mi se sviđa ono kako su prvi kršćani govorili: mi bez kruha ne možemo. Dakle, pod prijetnjom smrti oni su priznavali da se ne mogu odreći svete mise. Evo, tako i meni sveta misa. I ja sam ovdje uveo, dakle, u ovoj maloj župi koja je bila više od 40 godina bez župnika. I u ovoj kući, nije gdje ste vi sada, evo, više od 40 godina jednostavno nije živio svećenik, jer kad je umro posljednji župnik, kako se smanjivao broj vjernika na ovom području, tako je jedan župnik opsluživao tri župe i stanova je u susjednoj. I tako sam ja sad u ovoj kući i ovoj župi jednostavno uveo sam misu svaki dan. I to je ljudima bila fantastična novost. Iznenađenje ima oni koji su i danas još uvijek iznenađeni, neki se čak čude. Kako to? Misa svaki dan. To je ona starija generacija koja se, nažalost, odviknula, koja je bila vezana za starog svoga župnika, i kako se prekinuo taj niz, oni su sad pozitivno šokirani. Evo tako, dakle, bez svete mise je nemoguće normalno funkcionirati. I imam, hvala Bogu, jednu već skupinu ljudi, koji vjernika, koji svaki dan dolaze na svetu misu. Lijepo. Da. Kako vidite vašu mladež, vašu župu u Hrvatskoj, možda i u Europi? Pa općenito mislim da
kad je o mladima riječ, da se može reći da su mladi, naši mladi, još zapravo dobri kakvim su zlim i negativnim utjecajima, posebno kroz medije, izloženi. I mislim da mi imamo, to je moje iskustvo, da mi imamo jako kvalitetne i dobre mladeži. Evo, ja vidim u svojoj maloj župi, ali to je općenito hrvatski fenomen, ali imam iskustvo i iz Europe, da upravo iz kvalitetnih, zdravih katoličkih obitelji izlaze takvi mladi. Dakle, oni koji su od svoga djetinjstva, čak i prije rođenja, koji su pijali zdravo, vjerničko, kršćansko ozračje u svojoj obitelji. Zato ja volim reći da posebno mladim roditeljima, općenito vjernicima, da odgoj počinje čak i prije rođenja djeteta. Jer nije svejedno u kakvom se okruženju majka koja nosi, koja je u blagoslovljenom stanju, kreće. Dakle, je li ona ide u biskup klub ili dolazi u crkvu gdje dijete koje čuje, gdje ono sluša orgulje, gdje sluša kako ljudi mole, gdje se lijepo pjeva, ili je, ne znam, u jednom mračnom i bučnom okruženju gdje čuje samo bum, bum, bum i one svjetlosne efekte na što dijete itekako reagira. To su eksperimenti pokazali. Evo tako i naša zdrava mladež izlazi iz upravo takvih obitelji. I zato sam ja, bez obzira na okolnosti u kojima živimo i to što čak i sociolozi koji nisu, ili misle drugi misleći ljudi koji nisu kršćani, oni nisu optimisti. Ali ja sam optimist. I to realni optimist ili optimistični realist. Bez obzira što je ovako dramatično i crno, mi imamo zdrav temelj za budućnost. I crkve i naroda. Upravo u našim mladima. Imate i svoj blog, bi vas zamolio da nešto o tome kažete, možda naši gledatelji može da vide na internetu, na kompjuteru, da ga posjetite, vidjet će na ekranu. Ja, moguće ćemo i to poslije. Da, i vas bi zamolio da nešto kažete o tome i što tamo piše. I... Pa u vrijeme kad sam ja pokrenuo blog, to je bilo 2007. godine, 17. siječnja, baš na blagdan svetoga Antuna Pustinjaka. Obično se to kaže da je slučajno, ali nekako u mom životu se nikad ništa nije slučajno dogodilo, pa tako ja mislim ni to. A tada su bile onako pomalo specijalnosti, jer bio sam u vojnoj biskupiji i izložen tada vrlo jakim medijskim pritiscima s različitih strana. I onda sam odlučio da godinu dana neću uopće komunicirati s javnošću i medijima. I nakon nekih 8 mjeseci jednostavno nisam više mogao šutjeti. I onda a prijatelji su mi već prije neki govorili, pa možda ti je najbolje da otvoriš blog. Ja nisam ni znao što je to. Onda su mi oni objasnili i u jednom trenutku sam se ja baš, što se kaže, zakvačio za to i tako je krenulo. Nisam više mogao izdržati kad sam pročitao u novinama, jer sam unatoč toj silencio stampa, kako se kaže, pratio sve. Jer sam bio i kao neslužbeni glasnogovornik vojne biskupije naše i onda je tako jedan ružan, negativan, zao komentar izišao u novinama da sam ja odlučio na to reagirati i tako je, i onda sam napisao taj svoj prvi post, odnosno komentar na blogu, baš tu večer 17. siječnja 2007. i tako je to krenulo. I odmah je to bila medijska atrakcija, posebno nakon što je to izišlo u novinama. I evo, do dana današnjega jednostavno ja sam na tome, jer sam shvatio kolika je vrijednost toga u našoj situaciji u ozračju, kad nemamo katoličku televiziju, kad imamo dvije katoličke postaje, to je Radio Marija i Hrvatski katolički radio, ali dosta se dobro čuje ovdje i Radio Mir Međugorje. I zapravo, osim ovih tiskanih medija, od jakih medija mi nemamo ništa. Zato sam ja shvatio, budući da sam i novinarstvo studirao malo, koja je važnost svih vrsta medija za, u prvom redu, komunikaciju s javnošću, a drugo za evangelizaciju.
i jer tako sam ja dodirivao različite teme i to one, one goruće, vruće, kao što je na kraju krajeva evo danas i kod nas aktualno, spol na doj školi, homoseksualnost, rat, fenomeni suvremenog svijeta, ono što je, što je, što su top teme, kako se kaže. I to je, to je bio izazov svima, posebno u javnosti, u medijima, onima koji nisu kršćani, da se jedan svećenik tim temama bavi, jer ono nekako kao da je, postoji praksa, crkva se bavi jednim temama, a svijet se bavi drugim temama. Kao da sve nije dio života i kao da sve to nije jedna cjelina. Evo, ali budući da sam ja to sve obrađivao na svoj način, gdje se volim igrati riječima, gdje volim biti otvoren, jasan, bez dlake na jeziku, što se kaže, i čak i provokativan sa jednom dozom nekad ironije i sarkazma, a sve u pozitivnom smislu i uvijek kroz naočale evanđelja. Tako da na kraju sve vodi k tome, odnosno želim pokazati da je, da je izvor svega i nad svime Bog, a da je Isus jedini odgovor, dakle Krist jedini odgovor na sva pitanja i sve naše probleme. Sada će se naši gledatelji pitati kako prepoznati Boga u ovom svijetu, zato što imamo i gledatelje koji još nisu prepoznali Božju lijep riječ, pa bih vas zamolio da na kratko kažete. Danas u svijetu kakav jest, posebno kako ga mediji prikazuju, posebno vizualni mediji, kako ga prikazuju ljudima, je jako teško prepoznati, ma čak i vidjeti Boga. Jer, nažalost, medijska slika svijeta je crna kronika. A to nismo mi krivi, nisu krivi ni gledatelji, ni slušatelji, ni čitatelji. Jednostavno, to je takav trend od nekih prve polovice 20. stoljeća, kad je u medije uveden takozvani američki tip novinarstva, gdje je vijest samo zlo. Ili ono, kako se slikovito kaže, nije vijest kad pas ugrize čovjeka, nego je vijest kad čovjek ugrize psa. Evo, tako je danas doista iskreno i dobronamjerno otvoreno čovjeku jako teško u svijetu vidjeti gdje je tu Bog. I ljudi se zapravo pitaju, ako je i kad je već toliko zla u svijetu danas, pa gdje je tu Bog? Gdje je tu Bog kad ginu djeca u ratovima? Gdje je Bog kad se dogodi pokolj, na primjer u Americi, hvala Bogu, kod nas toga još nema. Ali ja upozoravam, ljudi moji, sve što se vani događa zlo, vrlo brzo dolazi k nama. Posebno ako nemamo duhovnu zaštitu, ako nismo spremni pružiti na vrijeme otpore i tako dalje. Gledajući takvu sliku svijeta, ljudi stvarno postaju ravnodušni i na zlo, pa i na dobro, na samoga Boga. Evo, zato je Boga moguće otkriti u Božjim ljudima. Kroz dobro koje ljudi čine jedni drugima, upravo kako nas je, kako nam je Isus rekao. Ljubi svoga bližnjega kao samoga sebe. Odnosno, kako kaže Sveto pismo, odnosno Sveti Ivan, ako ljubiš bližnjega svoga, onda ljubiš Boga. I tko ne ljubi bližnjega i ne čini mu dobro, ne ljubi ni Boga. Evo, dakle, kroz tu ljubav kršćana prema onima koji su u potrebi, prema bratu, prema bližnjemu koji je u potrebi, tu se vidi Bog. I naravno, ima i drugih mjesta gdje se može Boga susresti, recimo u našoj liturgiji koja doista dolazi iz dubine čovjekove čežnje, tako je satkana i formirana, da čovjeku uzdiže dušu Bog. Vi ste i napisali par knjiga, pa bih vas zamolio da nešto ih nakratko predstavite našim gledateljima. I prije sam primijetio da imate jedne stvari podobne i na blogu, pa bih vam kad predao riječ. Pa moja prva knjiga je baš ova Pogled sa Sljemena, a zove se tako zato što sam tada iz Zagreba, s mjesta gdje se nalazio naš vojni ordinarijat, ispod Sljemena,
a Sljeme je kao jedan vrh planine, povišeno mjesto, to ima svoju simboliku. Odatle sam kao s tog mjesta koje je u Zagrebu na jednoj uzvišici i u prenesenom značenju s jednog duhovnog povišenog mjesta promatrao život i svijet, a pisao sam za kolumnu, za Solinsku kroniku i tekstove za Arenu, ovaj tjednik koji je nekad izlazio u Zagrebu, a zapravo sam obrađivao na jedan vrlo, vrlo specifičan, igrajući se riječima i duhovito, teme iz svakodnevnog života. I onda je to uredniku se dopalo, pa je on nakon određenog vremena to sve skupa sabrao u jednu knjigu. Onda sam ja dodao i nekoliko propovjedi svojih koje sam imao u crkvi baš Gospod otoka u Solinu, tako da je ova ta knjiga koja je vezana za Solin, koja je moja prva svećenička ljubav, kako ja to kažem, evo, ima taj pečat. Nakon toga je objavljena ova knjiga Hrvanje sa svijetom, koja je isto jedan izbor velikog broja mojih intervjua koje sam davao za različite medije u Hrvatskoj kroz nekih desetak godina, isto tako neki drugi tekstovi, komentari, ono što je izlazilo u drugim medijima u Hrvatskoj. Nakon toga je objavljena ovi moji topnički dnevnici, knjiga Znakovita naslova, koja je za naslov su me potaknuli ovi medijski napisi u to vrijeme u Hrvatskoj, kada je onaj sud u Hagu tražio nepostojeće topničke dnevnike u Hrvatskoj, koji su navodno razlog za da se optuži hrvatske generale u Hagu. A tu su tekstovi koje sam pisao za vojni tjednik, budući da sam tada bio u vojnoj biskupiji. To su zapravo kolumne koje su izlazile u rubrici Duhovnost u tom tjedniku Hrvatski vojnik. I naravno neke propovjedi koje sam imao baš za djelatnike vojske ili policije, a bio sam i policijski kapelan u policijskoj upravi Zagrebačkoj. Evo tako smo to onda objedinili. I ova četvrta knjiga je Dom blog. Zanimljivo jer tako se zove upravo moj blog koji je bio na domeni najprije blog.hr jedno vrijeme, a onda od 12. rujna, jer sam namjerno 11. rujna 2009. prešao na portal Večernjeg lista, su me zvali, budući da sam zaključio da je to jaki medij, jači od ovoga, i onda sam iskoristio, hvala Bogu, tu prigodu i objavio sam u toj knjizi izbor tekstova, odnosno postova, kako se to kaže, komentara, koji su izlazili tijekom prve godine, dakle od početka 2007. do početka 2008. baš na blogu, i s tim da sam objavio jedan izbor također komentara, što nije nitko prije mene napravio, komentara koji su na prvih 10 ovih tekstova koje su ljudi pisali, a koji su vrlo znakoviti jer pokazuju zapravo kakav je to svijet, što je i sociolog dr. Slaven Letica istaknuo u pogovoru. I zapravo je čitatelju onda lakše zaključiti kakav je to, kakav je fenomen taj medij, u kojem je zapravo praktično stalno sukobljavanje mišljenja, gdje naravno, nažalost, ima i oni koji su vrlo grubi, nekulturni i tako divljački raspoloženi da čak se ne ustručavaju blasfemije pisati, a skriveni su iza pseudonima, tako da niko ne zna tko je taj čovjek. Ali ja sam naravno objavio i one koji su pohvalni, odnosno koji se sa mnom slažu, i jedan izbor ovih koji su sasvim sa suprotne strane, suprotnih stajališta, tako evo ponavljam da ljudi vide što je blog zapravo. Lijepo. Ima riječ, ko pjeva tri puta moli, vi ste i glazbenik, pa može koju riječ kažete? Da, to sam ja govorio stalno ovim svojim pjevačima i sviračima dok sam bio u Zagrebu, odnosno u Hrvatskom Leskovcu, gdje sam više od 15 godina vodio tamburaški zbor i orkestar u zajednici mladih Mi, koji je pri samostanu sestara Karmelićanki Božanskog srca Isusova,
u tom Hrvatskom Veskupcu kod Zagreba. Dakle, tko pjeva dvostruko moli, a tko pjeva i svira trostruko moli. I evo tako je, budući da je glazba doista veliki Božji dar, toliko lijepi i toliko velik da je to milina i doista je šteta što ima mnogi koji to ne shvaćaju, a još je veća šteta što je zapravo taj medij od onih koji nisu Božji prijatelji tako iskorišten, zloupotrijebljen zapravo, da se kroz, danas kroz glazbu, općenito kroz kulturu slobodnog vremena, da se sije toliko zla i tolike negativne poruke da se šire u svijetu. Naravno mislim na pop rock u prvom redu, ali ono što je nama važno da jest to da možemo taj medij lijepo iskoristiti za odgoj mladih i za posebno u liturgiji, za uzdizanje duše Bogu, ali općenito za širenje dobrih vibracija, kako se to kaže, odnosno svega onoga što je dobro, lijepo, pozitivno, što je dobrota, ljepota, put, istina i život. A to je evanđelje, to je Isus, to je Bog. Mi ćemo u sljedećoj emisiji opet gostiti župnika Don Anđelka i vjerujem da ćete biti sam sa nama, tada ćemo više o ovim stvarima da kažemo. Ja bih vas zamolio na kraju emisije što bi položili na srce našim gledateljima emisije Poputi u Sloveniji i Hrvatske. Ono što mi se u ovakvim situacijama nameće kao prvo je to da bi svaki čovjek i onaj koji nije vjernik trebao shvatiti, znati da je čovjek upućen na vječnost. Dakle, da nismo, kako se to čak i ružno kaže, osuđeni samo za ovaj život i ovaj svijet, da nismo smrtni, nego da smo vječni. Da je ljudski život zapravo put prema Bogu. Da smo besmrtni. Da je ljudski život kao rijeka koja na kraju završava u moru. U jednoj velikoj zajednici ljepote i dobrote i da je zapravo da ljudski život itekako ima smisla bez obzira u kojim možda i teškim okolnostima čovjek živio. I to je izvor naše nade. A mi kršćani, mi imamo tako veliku radost što bi trebala biti zapravo i izvor naše trajne zahvalnosti da nam je objavljeno po Isusu da nas Bog ljubi. Da imamo Boga kao oca. Ne nekog strogog suca, kao nekog policajca koji jedva čeka da nas uhvati u nekom prekršaju, koji je ipak, bit će za sve nas jednom pravedan sudac. Ali on otac koji nas ljubi. I on je izvor snage da mi možemo ljubiti jedni druge. I to je naše poslanje. I ljudsko, a u prvom redu kršćansko. Da ljubimo jedni druge, da se međusobno pomažemo i da na taj način jedni drugima pomažemo da lakše idemo naprijed i kao ljudi i kao kršćani, da živimo taj svoj smisao života koji ide prema Bogu, koji je sama ljubav i to je definicija Boga. Bog je ljubav, kaže Sveto pismo, dakle sam Bog. Ja bih se vam zahvalio na riječima koje ste podelili s našim gledateljima emisije Poputi. U životu vam želim obilo Božjeg blagoslova i neka vam dobri Bog u večnosti naplati za sve dobro što činite za ove male ljudi i za sve ove ljudi koje ste sveli i za sve vaše župljane. Hvala i vama. Ja želim zbilja Božji blagoslov vama u budućem radu, zato što doista pomažete kroz medije koji su danas, ono što se kaže, broj jedan, u oblikovanju duha i mentaliteta ljudi, pomažete ljudima upravo da otkriju, ovo što sam rekao na kraju, Boga kao ljubav i naše ljudsko i kršćansko poslanje da se ljubimo međusobno. I hvala lijepo. Vas gledatelji, pa lijepo pozdravljam iz Like u Hrvatskoj, sa ovim lijepim pozdravom, Pane Isus i Marija, do sljedećeg snimanja u vašoj emisiji Poputi.
Evo, nalazimo se u crkvi Svetoga Stjepana Mučenika u Kompolju. Ova crkva je sagrađena prije 290 godina. Evo, ove godine ćemo u kolovozu, kad budemo slavili suzaštitnika župe Svetoga Stjepana Ugarskoga kralja, proslaviti i tu obljetnicu. Kao što oltarna slika prikazuje, evo, to je Sveti Stjepan, prvomučenik, đakon prve crkve, a ova slika je dio oltara. Oltara koji je skinut i pripremljen za obnovu. On je zapravo već restauriran i kad budemo, ako Bog da, uspjeli obnoviti svetište, onda ćemo ovu oltarnu sliku uklopiti u taj barokni, prekrasni oltar. Ne znam jeste li se vi iznenadili, kao što se uglavnom svi iznenade, činjenici da vam se obraćam sa ti. Ja sam to i svojim vjernicima objasnio na Božić, zapravo da nam je Bog po Božiću, odnosno rođenjem, kao čovjekom omogućio da mu se obraćamo sa ti, jer Isus, naš spasitelj, Boži sin nam je, nas je naučio najljepšu molitvu, to je Oče naš, a u njoj se Bogu obraćamo sa ti. I onda nema razloga da jedni drugima, budući da smo Božja djeca i Isusa obraća i sestrine, mislim da nema razloga da se jedni drugima obraćamo sa vi. Na kraju krajeva, i kad ja kao svećenik pozdravljam u liturgiji vjernike, kažem im Gospodin s vama, a oni se i nesvjesno meni obraćaju sa ti, a ne sa vi, jer odgovore i s duhom tvojim, a ne i s duhom vašim. Evo, neki mi znaju ponekad prigovoriti, pa kažu da možda malo previše govorim o onome što je loše, pa ispada kao da se više naglašava zlo nego dobro. Ja želim zapravo uvijek dobro ljudima otkriti, a zlo razotkriti. I to slikovito kažem ovako, da bi čovjek prihvatio dobro, on za to mora biti spreman. Slikovito rečeno, kao kad želimo neku naljepnicu staviti na neku podlogu, najprije tu podlogu moramo očistiti. A to znači ukloniti zlo da bi se onda ta dobra naljepnica mogla primiti, odnosno pričvrstiti, naljepiti. Globalizacija, kao što sama riječ kaže, sve svjetski fenomen, može se čak slobodno reći pokret. O njoj se govori na različite načine stalno, manje više u medijima, u javnosti, ali uglavnom se govori pod političkim i ekonomskim vidom. Međutim, ona ima i svoje druge razine i svoje druge vidove, a to je, možemo reći, kulturološki, čak religijski i vjerski. Jer je plan, ništa se ne događa slučajno, plan je da se stvori jedan svijet, jedno tržište, čak jedan narod, kao što je u vrijeme Hitlera se govorilo, jedna valuta. I ono što je naj za nas kao vjernike, kao kršćane, najzanimljivije i najvažnije, a to je jedna vjera u kojoj se svi ljudi slažu. To je doslovce tako i formulirano. Što znači zapravo da oni koji se ne budu s time slagali, da će biti progonjeni. Evo, dakle, mi, današnji kršćani, današnja crkva, zapravo treba biti spremna i na nove progone.